Još 28. veljače izdana je građevinska dozvola za projekt ceste od mosta doktora Franje Tuđmana do Pobrežja. Više od 6 mjeseci poslije, točnije 5. listopada, potpisan je ugovor s izvođačem, poduzećem za ceste Split. Projekt ceste od mosta prema Pobrežju teče manje više svojim planom. Do sad je već odrađeno niz aktivnosti, tako već imamo i građevinsku dozvolu za tu cestu. Provedena je jedna zahtjevna javna nabava, izabran je izvođač i po ugovoru u onom trenutku kad se izvođač uključi u posao ima 18 mjeseci da završi cestu. Ipak izvođač u radove još nije uveden, a čini se kako krivnja leži u procesu izvlaštenja. To ide putem Ureda državne uprave i malo je kompliciraniji postupak nego što je to bilo ranije, tako da je sve malo usporenije i ide sporije nego što smo se nadali da će biti. Uglavnom, proces izvlaštenja za kao Petrovo selo je završen i u tijeku je proces izvlaštenja za kao Zaton. Vjerujemo da će u prvim mjesecima iduće godine i to biti riješeno. Cesta od mosta do Pobrežja preduvjet je za daljnji razvoj ovog područja na kojem se planira daljnje širenje grada, izgradnja parkirališta, ali i stanova za mlade obitelji.